Emo Report. Odgovori na pitanja koja vi ne želite postaviti. Ja sam Ivan Horvat, vaš reporter. I u ovoj emisiji govorit ćemo o problemu emo u svijetu. S nama je večeras poznati imunolog i emolovac Janko Borić, koji je također napisao 2 knjige o emo osobama i samom emo pokretu. Kako ste uopće došli na takvu ideju? Pa znate, ja sam iz Varaždina ili Emovila, pa imam mnogo iskustva o rješavanju moga lijepog grada od te pošasti. Ispričavamo se, s nama je danas trebao biti još jedan stručnjak, ali ga je na putu ovamo udario auto. Ali našli smo zamjenu, uzeli smo jednog dječarka sa ulice. Pošto mu nismo znali ime, prozvali smo ga s desna. Ali moje ime je... Pa prije nego li počnemo, imali kakvih pitanja? Da, ova emisija se zove Emo Report. Zašto onda nema emača? Pa, nisu htjeli doći. Mogu vam ih ja nabaviti? Ne, hvala. Ne zbilja, to je lako. Zbilja, ne treba. Imam jednog u kombiju, mogu ga ovom... Gospodine Burić, ozbiljno, ako se ne smirite, morat ćemo vas izbaciti iz studija. Nego, krenemo onda s pitanjima. Što je emo? Emo. Riječ koju u rječniku nalazimo iznad riječi emu, naziva za pticu australskog porijetla i ispod riječi eminem, ime propalog bijelog krepela. Ozbiljno, što se može nalaziti između riječi eminem i emu? Sigurno ništa korisno. Emo ili emo kako se čita, dolazi iz engleskog. Dok većina ljudi misle da je to kratica od emotional ili emocijalan, to je zapravo kratica od emotionally unstable ili emotivno nestabilan. To su ljudi koji imaju previše izražene osjećaje uzrokovane zbog nedostatka pažnje. Roditelji koji žele to izbjeći trebaju više tapšati svoju djecu po glavi. Ovako. Karakteristike emo su crna kosa s jednim pramenom preko oka. To je neka njihova metafora o tome koliko mi je svijet tužan da ga ne mogu gledati. Što imate vidjeti na jedno oko? Plavi pramenovi su također mogući, iako su rijetka pojava. Ako nešto mrzim, to su onda plavi pramenovi preko oka. Emoji također imaju depresivan karakter. Emoji? Ne, to je previše uljudno. Emač je pravilni izraz. Nokti su im crni jer ih tako boje. Najčešće to samo ukradu iz kozmetike svoje majke ili ih oboje crni marker. I ono što ih najviše razlikuje od normalnih osoba jest kombinacija boja na njihovim majicama. Najčešće je crno-bijela, zatim rozo-crna, sivo-crna i bijelo-sivo. Čuo sam da ako uzmete emača sa takvom odjećom i zavrtite kam, vidjet ćete nekakvu optičku var. Nikad to nisam osobno pravo, pa ne bi znao. U rijetkim slučajevima emači se režu žile. Rijetko? Jedni prijavljeni slučaj su oni u kojima se desi samoubojstvo. Djeco, ova mi je žila kucavica, pređite nju ako si usudite. Sad otprilike znate kako izgledaju emači. Pređemo na ostala pitanja. Kako mirišu emači? Po limanu i markerima. Kako postati emo? Pa najbizarniji načini su ako vas netko koji je već izložen bolesti ugrize, poliže, zagrli ili bilo koji takav fizički kontakt. Znate, potpuno obrnuto od side. Pa zato možete koristiti njihove žilete i imati spolne odnose s njima. Iako tako još uvijek možete dobiti sidu. Najkonvencionalniji način regrutiranja u emo pokret je slušanje emo glazbe. Moram naglasiti da emo žanr ne postoji. Iako postoje emo ljudi i emo pokret, ali ne postoji zapravo emo glazba. Postoji samo depresivna glazba. Postoji teorija prema kojoj su neki bendovi plaćeni za stvaranje glazbe koja šalje određene frekvencije koje stimuliraju maničnu depresiju. Ne vjerujem baš to, iako ima bendova čija je kvaliteta takva da deprimira osobu. Ali bilo je primjera u povijesti da su ljudi bili plaćeni da rade glazbu loše kvalitete. Kako se sprječava zaraza? Ja osobno koristim batinu. Kako se riješiti emača? Pa legalni načini su psihijatrijske terapije, ali oni nemaju baš neki učinak. Evo su bombe, i mine, i vatra je dobra, i... Dobro oružje protiv njih je radosna glazba. I TNT, i ručne granate, i tenkovske granate, i otrov za pacove, i... U Rusiji je premijer Putin zakonski zabranio emo pokret i isticanje bilo kakvih emo karakteristika. Putin je izjavio kako ne želi samoubojstvo u svojoj zemlji. Pa uvijek možete pregaziti atom. Znači sedam da sam jednog tako povedal, da sam malo ministar moj psihijatar koji govora, ja to vama govorim. Kakvog su okusa emači? Ovisi koliko benzina koristite. Isto kada ste doznali za lošu stranu emo pokreta, obranu protiv emača, njihov miris i okus, odluku o tome što ćete učiniti s tom spoznajom stavljamo na vama. Oprostite, upravo su mi javili
kako je neki manijak počeo opsjedati zgradu, tako da moram ići. Sljedeći put Emo Report. Gospodin Vurić. Budite veoma tihi. Ja lovim Emače.